kesten kocki sa plazmom, prefini su kremasti kolači sa kesten pireom naravno, sa finom jednom bogatom kremom koju ćemo ubaciti i kekse, sa bogatim slojem slatkog vrhnja pored svega, sa naravno čokoladnim biskvitom, a sve ćete vidjeti na vrijeme ako ostanete s nama do kraja ovog videa. Bog svima, ja sam Sandra Gašković i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati i ako volite provjerene recepte na pravom se mjestu, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci receptima. Idemo u kuhinju. Za ovaj recept moramo prije svega napraviti biskvit, a biskvitom se radi od 6 jaja i ovih sastojaka koje sam ja ovdje pripremila. Sve sastojke napisat ću vam dolje u opisu ovog video recepta, tako da svakako provjerite prije nego što idete raditi. Za biskvit odvajamo bjelanke od žumanjaka, pa ćemo posebno miksati bjelanke u čvrsti snijeg, a posebno žumanjke sa svim ostalim sastojcima. Snijeg od bjelanjaka je gotov, a sada idemo spojiti žumanjke sa svim ostalim namirnicama. Znači prvo dodajemo šećer i vanilin šećer, pa miksamo dok ne postane svjetlo-žuta masa, a nakon toga ćemo dodati i ulje, pa nakon toga i sve ostale sastojke. I sada kada smo napravili oba dvije ove komponente, jednostavno ih spojimo. Znači snijeg od bjelanjaka dodamo u ovu smjesu i polako sve skupa zamiješamo, kako bismo dobili baš onako jednu finu pakuljastu biskvitnu smjesu. Evo ga, biskvitna smjesa nam je taman onako kakva treba biti. Znači fino pahuljasta i upravo to smo htjeli postići s ovim razdvajanjem bjelanjaka od žumanjaka. Sada idemo tu biskvitnu smjesu izliti u lim za pečenje. Lim za pečenje prethodno treba namastiti i povrašniti, naravno kako se kolač ne bi zalijepio nakon pečenja. Izlijemo, poravnamo. A prije svega sjetite se upaliti pećnicu da se zagrije, jer puno ljepše će se kolač ispeći ako se stavi u zagrijanu pećnicu. Pećnica mora biti zagrijena na 180 stupnjeva. Naš biskvit je spreman za pečenje, stavit ću ga sada u pećnicu, znači na 180 stupnjeva, 25 do 30 minuta. Evo ga, naš biskvit se ispekao. I sada, dok je biskvit još ovako vruć, zalit ćemo ga sa čokoladnim mlijekom. Znači 300 ml čokoladnog mlijeka. Mlijeko ne mora biti toplo, ne mora biti vruće. Znači kako god mlijeko imate. I evo mali trik, ako nemate čokoladno mlijeko pri ruci, slobodno napravite kakao pa prelijete sa kakaom. Tako će biskvit biti puno sočniji i puno ukusniji. Možda vam se ovo čini puno tekućine za ovaj biskvit, ali vjerujte, nije. Sve ovo će se fino upiti i od toga će nam biskvit biti posebno sočan i ukusan. Sada ćemo ovo ovako ostaviti na stranu da se sva ova tekućina lijepo upije, a za to vrijeme napravit ćemo kremicu od kesten pirea. Za početak, za ovu našu kremicu, u svu predviđenu količinu milerama dodat ćemo šećer u prahu i izmiksati. Dodajem kesten pire. Kesten pire je dobro da bude na sobnoj temperaturi kako bismo ga što lakše izmiksali. Znači opet sa ručnim mikserom, prvo na najmanjoj brzini, a onda na malo većoj da vam se ne bi dogodilo da vam poprska sve okolo. Na redu su nam mljeveni keksi. Izvorno ovaj recept ja sam radila sa plazma keksom. Ako nemate plazma keksa, slobodno dodate mljeveni petit beurre keks. U 2-3 navrata ćemo dodati kekse i polako ih spojiti sa ovim dijelom. Kada se sve ovako lijepo spojilo, znači i keksi sa ostatkom, dodat ćemo posebno istučeni šlag. Znači slatko vrhnje, prethodno ga umutimo u čvrsti šlag. I dodamo ga opet u nekoliko navrata u ovu kremicu. Za početak ću umiksati sa mikserom kako bi krema postala onako malo podatnija, a onda ćemo završiti sa kuhačom. I evo ga, kremica nam je spremna, fino je kompaktna. I sada moramo još samo sačekati da nam se ovaj biskvit potpuno ohladi kako bismo mogli kremu nanijeti gore i naravno završiti kolač. Kada nam se sva tekućina sa biskvita upila, a evo vidite i sami da se doista upilo kako sam vam i rekla da hoće, kremu koju smo napravili jednostavno stavimo preko svega. Kremu ćemo puno lakše staviti na biskvit ovako u manjim hrpicama pa je onda razmuljati nego da smo je stavili onako na jedno mjesto odjedanput. Znači malo po malo.
Vidjeli ste kada smo radili ovu kremu da sam ja koristila već gotovi kesten pire za ovaj kolač. Naravno, to je puno jednostavnija varijanta, lijepo odete u trgovinu, kupite kesten pire i riješena stvar. Uz to, ti kupovni kesten pire su u većini slučajeva već i zaslađene, pa imate apsolutno gotov proizvod kojim onda možete raditi što god hoćete. Naravno, možete napraviti svoj kesten pire ako imate volje za to. Znači, morate nabaviti hrpu kestena, skuhati ih, oguliti ih, dobro očistiti, propasirati i imate svoj kesten pire koji istu ovu stvar možete napraviti. Također se nadam da ste primijetili da u ovoj kremi nema maslaca ni margarina. Ono što sam htjela postići je to da dobijem kremu sa kesten pireom, ali ne sa puno kesten pireja. U one klasične kolače sa kesten pireom ide najčešće krema od 500 g kesten pireja u koji se onda samo doda eventualno malo slatkog vrhnja, ali dobar dio maslaca. Naravno, kao prvo treba vam puno kesten pirea za to, a htjela sam ovaj put, evo, upravo to izbjeći da napravim, znači, kolač sa malo kesten pirea, a sa kremom koja će biti puno onako blaža i pahuljastija od one klasične kesten pire kreme. Kruna svega na ovom kolaču je debeli sloj slatkog vrhnja. Svakako preporučujem da to bude mliječno slatko vrhnje, ne biljno, zato što je mliječno puno ukusnije. Znači, lijepo ga umiksati da bude dovoljno čvrsto i premazati preko kremice. Aj, evo ga! Što se mene tiče, ovaj kolač je gotov. Vi ako želite, možete se dodatno poigrati, pa gore sada staviti, šta ja znam, naribanu čokoladu, možete kompletnu čokoladnu glazuru ako volite kolače sa čokoladnom glazurom. Znači, to puštam vama na volju. Ono što je bitno da pratite omjere u ovom kolaču, da ga svakako zalijete sa onom količinom čokoladnog mlijeka koju ću vam navesti dolje u receptu, jer jedino tako ćete postići da vam ovaj kolač bude onako fino stočan kakav treba biti. On se sada mora rashladiti u hladnjaku, pa najmanje 2-3 sata, strpite se toliko, mora se malo stisnuti ta kremica da bismo ga lijepo mogli rezati na kocke i poslužiti. Ja se nadam, ljudi dragi, da vam se ovaj recept svidio, probajte ga napraviti što prije, naravno da mi pišete u komentar kako vam se to sve skupa svidilo i što još da vam kažem, budite uz nas i neki drugi put. Bog društvo, vidimo se!